17. lipnja godine 1993. u lepeničkom naselju Gojakovac pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine ubili su 9 civila, 6 hrvatske i 3 srpske nacionalnosti. Među njima je bio 14-godišnji dječak Spomenko Lučić. Njima u spomen pred spomen obilježe položeni su vijenci i upaljene svijeće. Evo, došli smo ovdje nakon 20 godina, ponovo svake godine to obilazimo i posjećamo se na one koji su svoje dali živote. A ovdje ovi koji su ljudi izginuli, mi smo došli da im se poklinimo i da im položimo vijence i upalimo svijeće, a drugo, ovi ovdje ljudi koji su svoje dali živote, oni samo su svoje dali živote zato što nisu bile, što su druga nacija. A da su oni bili ista krivi nisu, jer su ljudi izišli svoje kuće kao ona vrata što su otvorena i ovi su ih pobili nakon minut, dva, to je sve bilo gotovo 9 ljudi. Ja ne znam šta bih kazao, jedino naša je dužnost da i tako u svojim molitvama i one sve ostale poginule sjetimo se, bar koliko bilo očinaš pa očinaš. Misu zadušnicu za ubijene služio župnik župe Lepenica Fra Stipan Radić. Za ovaj zločin do danas nitko nije odgovarao.